i Nevenke Bečić, predsjednice gradskog vijeća. Eto, hvala vam lijepa još jednom što ste došli. Još jednom samo kratko pitanje kolegi Peciju kroz jednu rečenicu. Kolega Peci, može li se Hajduk spasiti, može li dalje živjeti vječno? Pa ja ću vam kazati konkretno, Hajduk bude sutra prodati 3 igrača i ne treba uopće ovih 30 milijuna, ali onda će Hajduk igrati, boriti se za opstanak. Prema tome, sa dobrim vođenjem, a ovi su ljudi dokazali u 2-3 mjeseca da znaju što rade, Hajduk će na zelenu granu. Samo malo dobre volje, pružiti ruku i kontrolu, jer danas je trebalo gradsko vijeće samo formiti jedan kontrolni tim koji će gledati kako se troše sredstva, kontrolirati sa strane i bilo bi sve ok. Odličan nadzorni odbor, odličan direktor, samo treba malo dobre volje i ljubavi. Gospodo, hvala vam lijepa na ovom razgovoru, da kako puno sreće u rješavanju ovog problema. Na dobrobit Hajduka, Torcide i cijele Dalmacije, pa i Hrvatske, rekao bih. Hvala vam lijepa. Hvala vama, pozdrav gledateljima.